dva puta biti najbolji igrač Jugoslavije, to je maltene kao osvojiti zlatnu kopačku u tom momentu kada si znao sa kakvim igračima igraš i protiv kojih igrača igraš, da ih sad ne nabrajam jer bojim se zaboravajući neke od tih velikana. Prema tome, za mene je to bilo nešto veliko. Međutim, mislim da u tom momentu, danas možda, danas sam svjesna šta je to bilo i koliko je to veliko, koliko je to moćno bilo. Međutim, u tom momentu to je za mene bilo jedna banalna stvar, biti najbolji igrač Jugoslavije. Nije toliko bilo ni publiciteta, međutim, kada mi to kažeš, onda shvatim u stvari gdje sam ja bio najbolji igrač.